Dobrodošli nazad na kanal Igra i Lopte. Današnja tema je dugo očekivana, a radi se o potencijalnom BH reprezentativcu i futbaleru francuskog Tuluza, saidu Hamuliću. Pričat ćemo o njegovom istinskom pojavljivanju na futbalsku scenu, kao i pažnji koju je svojim sjajnim igrama u Poljskoj privukao bosansko-hercegovačke javnosti. Dotaknut ćemo se i njegovim igrama, igrama u Litvaniji, kada je još bio nepoznat široj masi, naravno i svim dešavanjima oko reprezentacije Bosne i Hercegovine, odnosno eventualnog igranja za naš nacionalni tim, nakon što nije dobio poziv za utakmice protiv Islanda i Slovačke. Hamulić je prve ozbiljne nastupe u karijeri počeo da pruža u Litvani tokom sezone 2021. Tada u dresu Dainave za koju je postigao 16 golova u 36 nastupa. Naredne sezone prešao je u sudovu također iz Litvanije gdje je nastavio rešetati mreže. Za ovu ekipu je upisao 6 golova u 13 nastupa. Nakon kojih slijedi prelazak u Poljsku, tačnije rečeno u ekipu Stal Mijelec gdje mu nije trebalo puno vremena da postane pravi hit poljskog prvenstva kao i njegova ekipa. Odigrao je na kraju samo 17 nastupa u prvoj ligi Poljske. Postigao je 9 golova i dodao 4 asistencije, da njegovi nastupi nisu prošli ispod radara. Uvjerili smo se tokom ovog zimskog prelaznog roka kada smo svakodnevno čitali o eventualnom odlasku iz Poljske. Na kraju je francuski prvoligaš Toulouse bio najuporniji i doveo ovog sjajnog golgetera za nešto manje od 3 miliona eura. Poznato je da osim Tuluza za njegov potpis se borilo još nekoliko klubova. Jedna od ekipa koja se često spomnjala u kontekst sa Hamulićem je škotski Celtic, ali očigledno da je to bilo samo interesovanje i ništa više, da jednostavno škotska ekipa nije previše ozbiljno razmišljala o njemu kao novom igraču. Osim Celtica, interes je također postojao iz MLS-a, <kuh> Informacije koje su stigle do mene su bile te da između ostalih Sporting Kansas City je bio dosta zainteresovan i da je bilo razgovora međutim da je na kraju sve ostalo baš na tim razgovorima da Amerikanci nisu bili u stanju da ponude uslove koje su mu nudili Francuzi a i sam igrač nije imao preveliku želju da dođe u Ameriku Hamulić je tokom perioda u Poljskoj imao i nekoliko izjava za bosansko-hercegovačke medije i tada smo nekako prvi put sve više i više počeli da čitamo o njemu i njegovim partijama u Poljskoj. Među prvima je portal Sport Sport u augustu mjesecu kontaktirao igrača, on je rekao da ga u tom trenutku, dakle, nije niko kontaktirao iz Futbalskog saveza Bosne i Hercegovine, a da li bi prihvatio da obuče bosansko-hercegovački dres, on je rekao da ako ga pozovu možemo razgovarati o tome. Ukratko nakon toga Hamulić je za faktor prvi put otvoreno rekao da želi da nastupa za Bosnu i Hercegovinu, on je rekao da je njegova majka iz Bosanske Krupe, a otac iz Cazina, on je rođen u Nizozemskoj, ali želio bi da predstavlja reprezentaciju BiH u budućnosti i da bi mu bila želja odnosno čast igrati za svoju zemlju. Mjesec dana kasnije isto je ponovio i za portal reprezentacija rekaši da posjeduje bosansko-hercegovački pasoš i da ako dođe poziv iz Saveza da je otvoren za razgovore, da, njegov, da dio njegove porodice i dalje živi u Bosni i Hercegovini i da se on osjeća sa tom zemljom. On je rekao da bosansko-hercegovački navijači mu često pišu po društvenim mrežama i da mu to godi, da mu godi podrška, ali da ne zavisi sve o njemu da li će on igrati za B i već da to je jednostavno taj kontakt, odnosno taj, hajmo reći, prvi korak mora uzeti nogometni futbalski savez Bosne i Hercegovine. On je također u tom intervju rekao da se on smatra bosancem i da mu je želja da igra za svoju zemlju. Dakle, već tada je bilo jasno da ne postoji nikakva dilema kod futbalera, za razliku možda od nekih drugih igrača. On je otvoreno u više navrata rekao da je samo BiH u pitanju, no kada je ikad nešto išlo po planu kada smo mi u pitanju, prije nego što se dotaknemo centralnog dijela ove teme i svih dešavanja oko reprezentacije Bosne i Hercegovine, želio bih iskoristi ovu priliku da napravim jednu malu digresiju i da spomenem nešto što se tiče i drugih potencijalnih BiH reprezentativaca, kao i da pošaljem jednu poruku, hajmo reći svim navijačima reprezentacije Bosne i Hercegovine. Naime... Mnogo puta čujemo od strane navijača kako pojedini igrači koji se dovode u kontekst reprezentacije šute ili ne izlaze sa nekim zvaničnim stavovima u medije. Za to postoji mnogo razloga i faktora općenito, ali iskoristio bih baš ovaj trenutak sa sajdom da objasnim zašto između ostalog, ti igrači u većini slučajeva to dakle ne radi. Naime, ako uzmemo u obzir Sajda, on nije imao dilemu. Kao što ste čuli, u više navrata je otvoreno rekao da želi da igra za Bosnu i Hercegovinu i da je to njegov cilj. U tom trenutku on sebe stavlja u malo nelagodnu situaciju. Zatvara vrata druge reprezentacije, u ovom slučaju nizozemske, i stavlja se na raspolaganje Bosni i Hercegovini. Kada futbaler kasnije ne dobije taj poziv, on se može da osjeća izigranim. Dakle, zatvorio si vrata jednoj reprezentaciji, narušio si sasvim, jo, može se reći, odnose sa, sa tim savezom, sa možda selektorom, sa, sa navijačima, a druge strane si, hajmo reći, izigran za taj poziv u reprezentaciju koju se otvoreno priželjkivao. Dakle, to je veoma, veoma teško za futbalera da uradi i zato mislim da se, kad su u pitanju neki drugi igrači, jeli, Denis bašić Armin Gigović i tako dalje i tako dalje, da se jednostavno mora pružiti prostor tim igračima, da, da se ne trebaju napadati ako, ako, se, e, ako ne izlaze sa nekakvim javnim stavovima u medije jer kao što sam rekao postoji puno puno faktora a nažalost sa našim savezom se nikada ne zna evo najbolji je primjer sajd Hamulić, dakle ako uzmemo u obzir ove članke koje sam nabrojao sa saidom i njegove izjave kao i neke informacije koje su do mene stigle, stiče se dojam da je postojala neka vrsta gentleman agreementa, da Said Hamulić dobije poziv u A reprezentaciju već jesenas. Nažalost, zbog neozbiljnosti našeg saveza i zakazanom utakmicom protiv Rusije, za koju budimo iskreni, znali smo da neće se igrati, nismo imali priliku da okupimo selekciju kao i da isprobamo neke nove igrače. A vrlo vjerojatno bi se tada na spisku našao i Hamulić. Znači, sada ne bi imali to što imamo, ali tako je kako je. Krajem januara ove godine selektor Faruk hadžbegić je prvi put, čini mi se, pričao o Hamuliću. Tada je Hadžbegić za portal Sportske rekao da je to mlad momak koji je skrenuo pažnju na sebe, da ima jedan dobar put i sada mu treba mir i sigurnost da se stabilizuje u jednom klubu kao što je Toulouse i da dalje napreduje. Međutim, dva mjeseca kasnije, pred prvi spisak reprezentacije, selektor Hadži Begić je izostavio Hamulića. Očigledno da nije dovoljno skrenuo pažnju na sebe, iako treba biti fair i reći da Hamulić od dolaska u Toulouse nije igrao puno, da je Tek u ovim zadnjim kolima počeo da ulazi sa klupe. U međuvremenu je i upisao par nastupa za drugi tim ove ekipe. Dan prije nego što će Hadžbegić saopštiti spisak, dobio sam provjerenu informaciju da u kampu Saida Hamulića ne znaju za poziv nogometnog fudbalskog saveza BiH taj dan su futbaleri Tuluza imali slobodan i rečeno mi je da će jednostavno morat sačekati sutrašnji dan, odnosno spisa Kađi Begića. Međutim, već tada su mi se upale neke crvene lampice. Pretpostavljao sam da neće doći do poziva Hamulića, jer znamo da savezi pozive pošalju minimalno na par dana prije, kešvarda na primjer Jasmina Mešanovića je saopštila baš na dan prije saopštenja spiska da je Mešanović dobio poziv. U tom trenutku nisam želio izlasti sa ovim informacijama kao prvo jer nije bilo 100% da je tako, odnosno jel da nije dobio poziv, a nisam ni htio da narušavam, hajmo reći, tu nekakvu pozitivnu atmosferu koja se stvorila u zadnje vrijeme, a jeste tako bilo. No umjesto mene za to se potrudio naš selektor kada je dakle, na preskonferenciji saopštio spisak 25 igrača za koje računa za martovske utakmice. Na spisku nije bilo ime Sajda Hamulića, ja sam tada ustupio u kontakt sa njegovim predstavnicima i dobio sam informaciju da su veoma razočarani, da je igrač pogotovo veoma razočaran, to je nešto što nisu krili. Iako mi nije de facto tako rečeno, ono kako sam ja to shvatio jeste da je Hamulić se osjećao izigranim, nakon kojeg je uslijedio taj famozni IG post gdje saopštio da ne želi više igrati za Bosnu i Hercegovinu i da će se on u budućnosti pokušati da nametne selektoru Ronaldu Kumanu u reprezentaciji nizozemske. nizozemske pardon. Desetak minuta kasnije nakon te objave futbaler je skinuo istu sa društvenih mreža. Ono što ja znam i što mi je rečeno jeste da igrač nije 100% izgubljen za Bosnu i Hercegovinu, ali da će u budućnosti biti dosta oprezniji i da će vidjeti šta i kako dalje. Na tom je, evo, sve do sada tako i ostalo. <kuh> Želio bi istaknuti i to da ja ne opravdavam potez Hamulića na društvenim mrežama. Mislim da je on veoma loše postupao i uvjeren sam da je ubrzo nakon što je objavio to shvatio da... Nije bilo potrebe za nečemu takvim. Da li su mu u okruženju to isto saopštili, ne znam, ali vrlo moguće. No, budimo iskreni, jel, šteta je već napravljena, ali barem se to nekako krvarenje zaustavilo. U, u ovoj priči nema pobjednika. Nebitno jeste li na strani Hađbegića, na strani Saveza, na strani Hamulića, to treba otvorno reći, znači svi smo gubitnici, nije smjelo jednostavno doći do ovoga. Vraćam se na utakmicu sa Rusijom Jesenas, da je naš Savez postupao kako je trebao i organizovao utakmicu protiv druge selekcije, bilo koje druge selekcije malte. maltene, najvjerovatnije da ne bih imali ovo što imamo danas. Također, mislim da naš selektor je mogao bolje postupiti po ovom pitanju, da li sam, da li u kontaktu sa direktorom Misimovićem. Iako sam stava da se svaki igrač treba tretirati isto, kada imaš neke igrače koji odskaču, koji bi mogli biti veliki dobitak za budućnost, ti jednostavno moraš posvetiti više pažnje u tom trenutku tom igraču. Zbog toga sam mišljenja da je Hadžbegić, ili dakle Misimović, da su trebali kontaktirati Hamulića i otvoreno mu saopštiti to što misli, odnosno da ga ne planira pozvati za ovo okupljanje. Ako i tada igrač nema razumijevanja za to i okrene ti leđa, onda ti kao selektor imaš legitimno pravo da dan kasnije na presici, kada dobiješ pitanje za sajda, otvoreno kažeš da si rekao to i to, međutim igrač jednostavno ima svoj stav i idemo dalje. Ovako je ispalo da niko nikoga nije kontaktirao, da niko ništa ne zna, da se jedno pričalo, drugo radilo i na kraju ispadnemo svi budale. Nije okej. Okay. Vrijedi napomenuti da je Hadžbegić isti dan, kada je saopštio spisak, imao jednu izjavu za N1, gdje je komentarisao tu izjavu, odnosno objavu Hamulića i rekao da je ta informacija... Dakle, da on ne želi više da igra za Bosnu i Hercegovinu, njemu potpuno nova, da ne zna šta se dogodilo i da ga je mislio pozvati za sljedeće utakmice, odnosno jel, taj sljedeći ciklus e, kvalifikacijskih utakmica. Vraćam se na ono što sam rekao prije par minuta. Zašto sebe selektor uopšte stavlja u takvu situaciju da javno govori da će zvati Hamulića za iduće okupljanje. Sve je ovo moglo da se zaobiđe. Kada si ti kao selektor mogao da čistog obraza izađeš pred novinare i saopštiš da si kontaktirao futbalera, da si mu objasnio situaciju, ali da on možda nije imao razumijevanje i da je postupio kako je postupio i vidjet ćemo šta će biti. U ostalom ne sviđa mi se ni ta izjava Hadžibegića da je mislio zvati Hamulića za naredno okupljanje, jer mislim da to nije fair prvo prema Sajdu, a ni prema drugim našim reprezentativcima koji igraju na istoj poziciji. Jer ti kao selektor otvoreno govoriš i šalješ poruku drugim igračima da su najvjerovatnije par mjesta već zakazano i da neki od njih i ne bi trebali da se nadaju pozivu unatoč dobrim igrama u klubovima. Također, neshvatljivo mi je kako ti možeš planirati da zoveš igrača nevezano o kome se radi za okupljanje koje je par mjeseci unaprijed, jer šta ako taj igrač nije zaslužio taj poziv? Šta ako on u svom klubu ne igra nikako? Šta ako je u katastrofalnoj formi? Ti si otvoreno rekao da ćeš ga pozvati i opet se stavljaš u situaciju ako ga ne pozoveš, a rekao si da hoćeš, da tu bude još više nesuglasica i da tu bude još više problema. U ostalom, ne radi se sada ni samo o sajdu. Ali tu se stavljaš u eventualan problem i sa drugim napadačima. Jer ako on nije zaslužio da bude na tom spisku, ti rizikuješ da narušiš odnose i sa drugim futbalerima. Zašto? Zašto selektore? Vidjet ćemo na što će sve ovo izaći. Jedna stvar je jasna, a to, to, je da su definitivno narušeni odnosi na relaciji Hamulić-Nogometni futbalski savez BiH. Ali, mislim da se ne trebamo odricati futbalera tako lako i da se treba pokušati da uspostave novi kontakti da se poboljšaju veze ako su moguće. Um, ono što je meni rečeno pred snimanje ovog videa, dakle, nove informacije, to je da. Trenutno nema nikakve novosti kada je u pitanju reprezentacija Bosne i Hercegovine. Dakle, na vama je da to pretumačite kako hoćete. To bi inače bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj koncept, napišite to slobodno u komentarima, pa možda u nekim budućim izdanjima pažnju posvijetimo. E, nekim drugim igračima kao što sam naveo tu su pogotovo jel denisu tako da svaka svaki prijedlog e, i, i nove teme su dobrodošle tako da za ovaj put što se tiče sajda hamulića to je to okrećemo se budućnosti našim utakmicama kvalifikacija protiv slovačke i, i islanda i nadamo se najboljem hvala na pažnji